ます。Thank you.
Ciao. Vrijednosti Božića glavne su ideje ovogodišnjega benda u Splitu koji će se pod sloganom, a piše tu iza naših leđa, Ljubav nas spaja, održavati od 28. studenog do 6. siječnja. Znate, vjerujem da je Božić i advent vrijeme okupljanja i prijatelja i obitelji i druženja i proslava, ali malo ćemo ove godine morati drugačije. Od ove godine mnoge od tih navika moramo mijenjati da bismo, znate, sve zaštitili naše najmilije i naravno sami sebe. A Split tijekom adventa postaje izvor nove nade, oslanjajući se upravo na ljubav koju svaka osoba spaja s najbližima čak. I kada nam je uslijed ove pandemije oduzeta ta mogućnost i prisnost i zagrljaja i svega onoga na što smo, a pogotovo ovdje mi na Mediteranu, i tekako navikli. Prvog tjedna adventa pali se prva svijeća, svijeća nade, druga simbolizira mir i opraštanje, treća donosi radost i veselje, a posljednja svijeća anđela je najveća i simbolizira ljubav. Zahvaljujući turističkoj zajednici grada Splita i gradu Splitu, mi ćemo ovaj advent imati drugačiji, ali vidjet ćete nikad na ovakav način lijep. Samo ću malo otkriti jer ćete sve to naravno vidjeti u danima koji nam slijede. Lokaliteti koji su raspoređeni na 5 omiljenih lokacija diljem grada. Prije svega obala Hrvatskog narodnog preporoda, ova naša riva, ovi naš Tiner. Zatim park Josipa Jurija Štrosmajera Đardin, trg Gaje Bulata ispred teatra, Marmontova ulica i kapelica Svetog Arnera u suradnji s galerijom Umjetnina, a posebnost ove godine su multimedijalne 3D projekcije s vizualima Splita i porukama nade, mira, radosti i ljubavi, to na rivi i trgu Gaja Bulata, a svake vikenda, svake subote i nedjelje, glazbeni program na ovoj pozornici od 11 do 13. Ja se nadam da ćemo pokazati svima da nas ljubav spaja, a vama hvala za svaki pljesak u ime mojih kolega, jer mi vam ovo nismo osjetili već puno vremena. Bianca i vas.